i dalje nam stižu e-mailovi, podrške. Nećemo o tome više govoriti. Može li se rukja učiti za nemuslimane? Može se rukja učiti za nemuslimane. Pogotovo ako bi se učenje rukje iskoristilo kao metod da se ljudima pojasni savršenstvo islama, dobrota islama, kako islam pomaže i nemuslimanima, Kur'an liječi, znači svojom jačinom, nadnaravnošću liječi i muslimane i nemuslimane. Znači, kao što je potvrđeno u vjerodostojnim hadisima, za vrijeme Božijeg poslanika, ali se ratu sam da su ashabi učili rukju nemuslimanima, tako da nema smetnje učiti rukju nemuslimanima, pogotovo da se ta rukja iskoristi kao davetski metod, misionarski, gdje će se ljudima pojasniti veličina i savršenstvo islama.